Kao što vam je poznato, kad sam izabran na dužnost predsjednika Ustavnog suda, javno sam obećao da će ovaj saziv Ustavnog suda nakon 26 godina donijeti odluku o suglasnosti ovog osporenog zakona sa Ustavom. S tim u vezi izvještavam vas da je Ustavni sud Republike Hrvatske na sjednici održanoj dana 21. veljače 2017. godine donio sljedeće rješenje. Pod 1. Ne prihvaćaju se prijedlozi za ocjenu suglasnosti s Ustavom zakona o zdravstvenim mjerama za ostvarivanje prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece. Pod 2. Nalaže se Hrvatskom saboru da u roku 2 godine donese novi zakon u skladu sa utvrđenjima Ustavnog suda iz točaka 49 i 50 ovog rješenja. Budući da se radi o iznimno složenom ustavno-sudskom postupku, dopustite mi da kažem nekoliko uvodnih riječi. Prekid trudnoće je jedno kontroverzno i kompleksno pitanje kojem se ne može jednoznačno pristupiti. To je razumljivo budući da je riječ o duboko moralnom, svjetonazornom, filozofskom, religijskom, medicinskom, znanstvenom i pravnom pitanju. Stoga i ne čudi da o njemu od pamtivijeka nema konsenzusa. Prekid trudnoće izaziva duboke podjele u svim društvima, pa tako i u našim. Može se ipak utvrditi da na nacionalnoj i na globalnoj razini su se formirala dva međusobno suprotstavljena tabora, odnosno skupine. Prvi su protivnici prava na pobačaj, koji se nazivaju za život ili pro-life, i njegovi zagovornici, koji se nazivaju za izbor, odnosno pro-choice, a koji su pod tim nazivima čak i prihvaćeni u nekim međunarodnim dokumentima.